uspješan start druge skupine, jače skupine, 4x400 metara za juniore. Ovdje se Zagreb 1 odmah izdvojio naprijed, Lukas Cik trči za Zagreb 1. Vidit ćemo kako će biti poredak u posljednjih 100 metara, ali za sada Zagreb 1 uvjerljivo vodi ovdje. Lukas Cik je napravio veliku prednost ispred ostalih. Ovdje je Međimurje Čakovec i Agram 1, borba za drugu i treću poziciju. Zagreb predaje prvi, Agram predaje drugi i Čakovec predaje, odnosno evo ga, Čakovec je prošao vodstvo ispred Agrama. Zagreb 1 trenutno i dalje vodeći, Međimurje Čakovec prati kao drugi, a Agram 1 kao treće plasirani trenutno. Agram 2 čini se i četvrto plasirani i Hak Mladost na petoj poziciji. Zagreb 1 ima prednost od otprilike 10 metara ispred Međimurja Čakovca. Ovdje će sada za Zagreb preuzeti Novokmet Franko. Za Međimurje Čakovec trčat će Blaži Šlino, a Zvonimir Čurić za Agram 1. Također ovdje Zagreb preuzima Bruno Perec, ali tamo na prvoj poziciji daleko je već Zagreb 1. Međimurje Čakovec prati i dalje na drugoj poziciji, a ovdje Zvonimir Čurić smanjuje razmak i čini se kako će preuzeti drugu poziciju za Agram 1, za koji trči Marko Orešković, pobjednik jučerašnjih 400 metara. Vidit ćemo kako će se on snaći i hoće li uspjeti smanjiti razmak između Zagreba 1 i Agrama 1. Za Zagreb 1 zadnju izmjenu trči Stjepan Jancik. Za Agram 1 ide Marko Orešković. A za Međimurje Novak Matija. Zagreb povećao prednost, Marko Orešković to lovi, Međimurje prati kao treći, a ovdje Bruno Perec predaje Viti Kovačiću, Aliću. Hak Mladost ide kao peta. Ovdje je Stjepan Jancik. Dolazi kao prvi, volimo pozdraviti ga pljeskom, prvu štafetu Zagreba. Orešković će donijeti drugo mjesto za Agram 1, a Međimurje će završiti na trećoj poziciji. Rezultat pobjednika 3:19:22, Agram 1 ulazi kao drugi, Međimurje Čakovec treći. A ovdje gledamo Vitu Kovačića za Agram 1, za Agram 2, koji dolazi kao četvrto plasirani ovdje, mekanim korakom. Hak Mladost dolazi kao peti. A ovdje predstavnik Martinović Roko sa takozvanim brzim naočalama. Dolazi kao šesti i sedmu poziciju zauzima Slavonija Žito.